šta je to bereket? To je tajna vojska od Allahovih vojski koje on šalje kome hoće od svojih robova. Pa ako se spusti u imetak, on ga poveća, u djecu on ih učini dobri, u tijelo ojača ga, u vrijeme produži ga, u srce usrći ga. Zato molimo Allaha da nam spusti bereket u našim kućama, zdravlju i životima. Amin.